Još jednom lijep pozdrav poštovani gledatelji, ovaj put u Dnevniku D. Gošća u studiju, predsjednica Federacije Bosne i Hercegovine, gospođa Lidija Bradara. Dobar večer i dobrodošla. Dobar večer vama i svim gledateljima Federalne televizije. Hvala lijepo. Gospođa Bradara, kako je na novoj poziciji? Polako se navikavate? Ide li sve onako kako ste očekivali? Pa ne traje to dugo. Naravno da se navikavam, ali odmah sam počela sa obvezama, tako da je u svakom slučaju živo i zanimljivo. Kažete ne traje dugo. Razgovarate li sa kolegama u ovom kratkom vremenskom periodu od kada ste zajedno imenovani ili se nastavlja ona praksa od prethodnog mandata 2:1? Pa imali smo jedan zajednički sastanak na početku, onda ja sam krenula sa nekim svojim aktivnostima, ali imamo komunikaciju. Juče sam srela kolegu Lendu na sjednici zastupničkog doma. Također čula sam se prije par dana sa kolegom Stojanovićem. Mislim da će ta suradnja biti okej. Naše ustavne nadležnosti takve da svatko radi svoj posao. Pratit ćemo. Gospođa Bradara, jeste li dobili spisak prijedlog sastava nove vlade federacije? Jesu li dogovori okončani? Dogovori još nisu okončani. Ja sam svoj prvi radni dan započela tako što sam pozvala kandidata za predsjednika vlade, gospodina Nikšića, na razgovor. Potom su nakon dva dana imali sastanak sa predsjednikom Čovićem i gospodin Nikšić i ja. Dogovorili smo jedan hodogram aktivnosti, otvorili neka pitanja vezana za resore. Početkom sljedećeg tjedna bi trebao biti konačan sastanak. Mi imamo utvrđena programska načela, smjernice i sve. Sad samo treba dogovoriti konačna imena, konačnu podjelu resora, ispeglati taj dogovor koji treba biti kompletan i naravno dostaviti imena. Ta imena još nisam dobila. Šta se konkretno čeka? Dakle, ima li nešto što je sporno ili naprosto to je proces koji traje? Pa to je proces koji treba trajati, budući da je na strani drugog partnera Hrvatska demokratska zajednica okupljena sa strankama Hrvatskog narodnog sabora, pa mi već imamo unaprijed dogovorena neka načela i evo neka rješenja. Međutim, ipak je tamo 8 partnera koji moraju dogovoriti neke stvari i ne možete dogovoriti direktno nešto. Oni trebaju ipak imati dodatne konzultacije. Tako da ja vjerujem da ćemo mi to tijekom sljedećeg tjedna sve finalizirati. Jesu li podijeljeni resori po strankama? Čekaju se samo imena ili... Pa načelno se još priča i o nekim resorima. Iako je javnost govorila da je to već gotovo. Zato insistiram i pitam, zato što je javnosti bilo već da je sve dogovoreno i podijeljeno. Puno toga je dogovoreno, ali ja mislim da je dogovoreno kad je sve dogovoreno. Gospođa Bradara, kada će biti imenovana nova vlada federacije? U ustavnom roku. Moj prijedlog će otići sigurno prije isteka roka od 30 dana, a sad kada će biti imenovana na parlamentu federacije, u stvari na zastupničkom domu, to ne ovisi samo od mene, to ovisi od kolega da li će dati suglasnost na tu vladu i kako će se ponašati zastupnički dom u cijelom tom procesu. Po vašem mišljenju, ko će na koncu riješiti situaciju? Gospodin Lendo i dalje izriči da neće potpisati prijedlog nove vlade na kojem je ime Nermina Nikšića, odnosno u kojem nema Stranke demokratske akcije. Pa gospodin Lendo to priča od samog početka. Ja ne znam kako će on u konačnici postupiti. To možete sad tumačiti, možete o tome puno pričati. Međutim, to u konačnici će se zvati jednim jedinim imenom, a to je blokada. Lideri trojke danas prizivaju, traže, upućuju zahtjev visokome predstavniku Kristijanu Šmitu da on bude taj koji će presjeći i pomoći da se imenuje vlada federacije. HDZ je ranije rekao da se protivi, da nije za generalnu intervenciju visokoga predstavnika, ili samo zato što ovaj put ili generalno, ili samo zato što se pribojava u stvari odluke koja bi mogla biti dugoročna na štetu Hrvata u nekom novim izbornom procesu i mandatu ili i generalno? Ja mislim da u Bosni i Hercegovini najbolje su odluke koje donose domaće institucije i da trebamo težiti da sve jedno rješenje bude naše domaće rješenje. Jer mislim da smo mi došli u ovu situaciju i te ovisnosti o međunarodnoj zajednici, da naš evropski put i naša pravna država sve stoji zato što mi čekamo da nam netko drugi, ne mi, nego govorim to generalno, netko čeka u Bosni i Hercegovini da nam netko ponudi neka bolja rješenja od onih koji mi možemo sami napraviti u Bosni i Hercegovini.
Hercegovini. Ja sam svjedokom da sve ono što domaće institucije donesu, što se domaći političari dogovore, to je nešto što je i trajno i što u principu bude dobro za Bosnu i Hercegovinu. Hrvatska demokratska zajednica nikad nije niti prizivala, niti se radovala odlukama visokih predstavnika, jer one su uglavnom uvijek išle na štetu hrvatskog naroda. I ja se sad isto nadam da ćemo mi pokušati postići dogovor unutar naših institucija. Ja sam sigurna da je naš, svi znamo, i naš Ustav Federacije i Ustav Bosne i Hercegovine su zreli za jednu široku raspravu, za konsenzus, za jednu viziju budućnosti Bosne i Hercegovine koju bi mogli donijeti domaći političari unutar institucija Bosne i Hercegovine. I ja mislim onda da su to dugoročno dobra rješenja za Bosnu i Hercegovinu. Ovo što spominjete, što trojka priziva intervenciju visokog predstavnika, ja ne znam, znači ne znam niti sadržaj, niti čujem o čemu se govori, ali ja u svakom slučaju mislim da dugoročna rješenja i trajna rješenja na takav način, na intervencije i na Ustav i na sve procedure koje se tiču izbora vlade ne bile dobre niti za Hrvate, ali u konačnici uvijek se stalno spominje za hrvatski narod, ali ja mislim da nisu dobre ni za jedan narod, niti za građane Bosne i Hercegovine. Budući ste protiv intervencije visokog predstavnika, a kako kažete, za dogovor unutar domaćih snaga i stranaka u Bosni i Hercegovini u ovoj situaciji u federaciji, da li to znači da za HDZ Bosne i Hercegovine dio rješenja i dogovora može biti eventualno uvođenje Stranke demokratske akcije u vlast? U ovom trenutku to izgleda kao nemoguća misija, budući da Stranka demokratske akcije, koliko ja znam, nema niti partnere, niti razgovara s bilo kim ozbiljno, bilo kakvo sudjelovanje u vlasti, osim tog nekog uvjetovanja. Tako da treba pustiti vremenu da vidimo kako će se stvari odvijati i u kojem smislu će se Stranka demokratske akcije eventualno pojaviti kao neki partner. Ona u ovom trenutku nikome u Bosni i Hercegovini nije partner. Da li HDZ vodi bilo kakve razgovore sa SDA, formalne, neformalne? Ono koliko ja znam da ne vodi. U slučaju da i to se spominjalo u javnosti, da postoji mogućnost da SDP napravi dogovor sa SDA ili bilo koja stranka unutar osmorke, trojke ili grupa stranaka, da li bi se HDZ u tom smislu protivilo da SDA bude dio vlasti? Dakle, HDZ rekao da ne želi SDA, ali ukoliko se političko Sarajevo dogovori drugačije, vi nemate ništa protiv toga ili? Pa, ono što sam ja pratila ovih tri mjeseca, znači da postoji jedna čvrsta parlamentarna većina i u zastupničkom i u Domu naroda. Ona je čak izraženija u Domu naroda kao nikada do sada. Tako da ja ne vidim nikakav razlog, a i Stranka demokratske akcije se u svakom slučaju ponaša već kao oporba. Sad možemo tumačiti da li su oni konstruktivni ili nisu konstruktivni, ali u svakom slučaju pustimo vremenu da vidimo što će se događati. Još uvijek parlamentarna većina, za razliku od ranijih godina, kada su one trajale samo jednu sjednicu, ona još uvijek funkcionira. Gospodin Ermin Nikšić je vaš jedini izbor, odnosno izbor koalicije kada je u pitanju premijerska pozicija i tu nema priče. Tu nema priče, naravno, to je stvar političkog dogovora. Gospodin Nikšić je kandidat za predsjednika vlade federacije i s njim sam i obavila razgovore i obavljam razgovore. Ja drugog kandidata trenutno niti sam vidjela u eteru, niti prepoznajem, niti poznajem drugog kandidata za predsjednika vlade. Prošlo je skoro tri mjeseca od konstituiranja parlamenta federacije. Tu imate većinu. Međutim, već tri mjeseca se ne događa ništa. Šta znači ništa? Dakle, nije usvojen jedan zakon. Govorilo se puno o zamahu u reformama. Zašto federalni parlament ne radi, a postoji većina? Federalni parlament radi, međutim, federalnom parlamentu zakone u proceduru šalje vlada koja je već 8 godina, u stvari 4 godine vlada iz 2015. godine i 4 godine takozvanog tehničkog mandata. I jako je teško očekivati da niti možete vi imati komunikaciju s vladom federacije koja vam šalje zakone koje ona kreira kao politiku, a niti se još uvijek nisu se stvorili uvjeti da nova parlamentarna
većina izabere novu vladu federacije koja je bila reformska vlada, koja ima pred sobom jako puno posla, koja ima ciljeve koje treba postaviti. Evo, mi smo svjedoci da u ovom trenutku na razini Bosne i Hercegovine događa i jedan set socioekonomskih reformi koji se tiču itekako federacije. Nas čekaju puno životnih pitanja koja moramo rješavati. Bojim se da vlada federacije u ovom takozvanom tehničkom mandatu, ako do sada nije bila u stanju riješiti te sve probleme, ja ne mislim da ih ona može riješiti baš u ova tri mjeseca i mislim da će se to itekako brzo vidjeti kada se formira nova vlada federacije, koje su to poruke i koja su to sve pitanja koja treba riješiti. A prije svega tu mislim na sva ekonomska pitanja, fiskalna pitanja, pitanja obitelji s djecom, rješavanje teškog položaja sve jedne obitelji u Bosni i Hercegovini zbog ove posljedica pandemije, ali i svjetske ekonomske krize. Ja u svakom slučaju mislim da je pred nama jako puno posla i da se tom poslu trebamo svi posvetiti. Ali i u toj vladi je, koju ste opisali, poprilično nesposobnom HDZ. Pa naša vlada federacije u kojoj jeste HDZ je desetkovana. Prije svega imali smo i nekoliko smrtnih slučajeva unutar te vlade. Ona nije kompletna, nije potpuna i moramo znati da u vladi federacije u najboljem slučaju Hrvatska demokratska zajednica ima 6 od 17 ruku. Malo toga možete kreirati ako nemate taj kapacitet kojeg možete provoditi kroz politike, a niste ih imali unaprijed dogovoreni, onda ono što mi vidimo ne vide druge stranke na isti način. Evo, sad trenutačno raspravljamo i recimo o pitanju minimalca. Ja mislim da mi žurno trebamo povećati minimalnu plaću na preko 1000 maraka, a da isto toliko koliko duplo povećamo plaću, isto toliko trebamo smanjiti doprinose. Učinak na proračune će biti isti, ali će u svakom slučaju svakom uposlenom čovjeku u Federaciji Bosne i Hercegovine sigurno biti lakše. Treba li se izaći u susret i poslodavcima i sindikatu koji su evo jučer na sjednici parlamenta zatražili izmjene zakona koji bi omogućili podizanje plaća za 400 maraka hitno? Pa upravo to, ali to vam moraju biti rješenja koja moraju imati i svoj izračun i moraju biti brza, moraju biti brzo provodiva i moraju biti sistemska. U svakom slučaju sa poslodavcima i sa sindikatima se uvijek mora voditi dijalog jer je to ekonomski dijalog. Bez toga ne možete provesti ni jednu reformu u Bosni i Hercegovini. Gospođo Bradara, vratit ćemo se opet na formiranje vlasti. Što se čeka u HNK i u Srednjobosanskom kantonu? Federacija, pretpostavljam, to se govori u javnosti tako, ali zašto? Pa središnja, u stvari sve županije ili kantoni su povezani sa federalnom vladom i kada imate i uvijek se otprilike čekala prvo uspostava federalne vlasti, onda se išlo na županijske niže razine vlasti kako bi se preslikalo. Jer najbolje imate najveći napredak u društvu kada imate prohodnost svih kadrova, iste sastave parlamentarnih većina, iste vlasti, onda u svakom slučaju možete voditi određene politike. Mislim da će po formiranju federalne vlade jako brzo uslijediti i imenovanje ostalih vlada koje nisu već imenovane u federaciji. Je li to znači u HNK, HDZ i stranke koje čine osmorku ili dio njih? U Hercegovačko-neretvanskoj županiji situacija je poprilično, znači imate mogućnost dvije grupacije s kojima možete napraviti partnerske odnose, a u Središnjoj Bosni je to poprilično izvjesno da su to HDZ i SDA. Šta se onda čeka sad? E pa morate ako je to pitati, izvjesno i nemoguće formirati vlast ili tako bez HDZ-a i SDA? Trenutačno u Središnjoj Bosni stranka demokratske akcije čeka formiranje federalne vlade. Gospođa Bradara, puno je posla pred vama. Što će biti vaši prioriteti sa pozicije predsjednice federacije? Ustavne ovlasti su takve kakve jesu. Međutim, ja mislim da svaki čovjek čini svaku poziciju. Ono što će biti moji prioriteti su upravo poboljšanje životnih uvjeta svih stanovnika Federacije Bosne i Hercegovine. Onoliko koliko to bude u mojoj moći, mi moramo žurno provesti reforme koje se tiču života svakog čovjeka. A to su od obrazovnih, zdravstvenih reformi do reforme poreznog
fiskalnog sustava, do olakšanja poslovanja svim gospodarstvenicima, do stvaranja ambijenta u kojem ćete imati mogućnost da imate i domaće i strane investicije. Mi u ovom trenutku to nemamo. Mi smo zemlja koja niti ima jasno postavljene ciljeve, niti vizije, niti misije. Onda kad imate takvu situaciju, onda je jako teško i nekako artikulirati stav da ljudi osjete da netko se o njima brine i da činite napore da u ovoj zemlji bude bolje. Kada su u pitanju vaši prioriteti, pretpostavljam da ste razgovarali sa, evo, barem gospodinom Stojanovićem sa kojim ste u koaliciji, jesu li oni slični? Jesu. Jesu. A gospodin Lendo, jeste došli do te teme u razgovorima ili ne? Mi nismo došli do te teme u ovom trenutku, pošto gospodin Lendo ima drugačije stavove i pogled na cijelo funkcioniranje i cijelu vlast u federaciji. Za kraj, žestoko ste kritizirani zbog izjave o Dariju Kordiću. Koji je vaš komentar? Ja sam jučerašnju sjednicu zastupničkog doma doživjela kao točku na tu temu i želim da takva točka i ostane. Mislim da posljednjih 20-tak dana se javnost u Bosni i Hercegovini bavi s time što sam ja rekla, što sam komentirala, što sam mislila i na kraju smo došli do zlouporabe i izgovorene riječi, imena, svega toga. Ono što ja želim da ta jučerašnja sjednica na kojoj je zatražena moja smjena, koja nije, ta točka nije niti blizu bila da se uopće uvrsti u dnevni red, ja smatram da je jučer i zastupnički dom i da bi javnost isto tako trebala staviti točku na tu temu. Gospođo Vradara, hvala vam lijepo što ste bili gost Dnevnika D. Hvala vam. Molim lijepo. Poštovani gledatelji, gošća Dnevnika D večeras je bila predsjednica Federacije Bosne i Hercegovine, gospođa Lidija Bradara. Ne mijenjajte kanal, ostanite uz program Federalne televizije. Doviđenja.